Koristit ću vrijeme, gospodo, i upoznat ću vas ukratko sa osnovnim radnjama prilikom justifikacije osuđenog vješanjem. A što će to nama? Svakome je to potrebno znati, a pogotovo vama. Ja sam već jednoga objesio na granu i nije imao nikakvih prigovora na postupak. Dakle, osnovni elementi od kojih se polaze su dužina užeta, visina klupice, težina osuđenika. Tu je moguće prilično kombinacija, no vama to nije potrebno jer i onako ne biste razumjeli. Dakle, ovo je idealna visina klupice, znači 40 cm, dovoljno da kad bude izmaknuta, težina tijela zategne omču, a da ne dođe do pucanja kičme i trenutačne smrti. Da bi se omča zategla kako treba, potrebno ju je namazati specijalnim sapunom. Zatim se omča navlači na vrat. Čvor mora biti potpuno priljubljen uz vrat. A omču treba zategnuti iznad Adamove jabučice, ali ne prejako, da uslijed pritiska na krvne žile osuđenik ne bi prijevremeno izgubio svijest. Kada je sve to učinjeno, treba izmaknuti klupicu. Objesi se, Ben.